Vježba hod na zidu je vježba iz mog programa 4 tjedna do snažnih kukova, gdje aktiviramo mišiće zadnje lože i mišiće listova zajedno, dakle u isto vrijeme, kako bi uspjeli generirati, prenositi silu od stopala skroz prema kukovima i ostatku tijela, a bez da donja leđa kompenziraju. Znači vježba izgleda ovako. Legnemo na pod i stavimo stopala na zid. Dakle, probajte da vam je kut u koljenu veći od 90 stupnjeva. I sad, iz ove pozicije udahnut ćemo zrak kroz nos, udah, izdah. Kako izdahnemo, tako ćemo pritisak zraka izbaciti skroz u kukove, ostati što duži u kralježnici i samo lagano zdjelicu podignuti sa poda. Dakle, tek koji centimetar. Stopala su nam konstantno na zidu i sad iz ove pozicije tu se već sad može osjetiti lagana aktivacija zadnje lože, što je i cilj ovdje u ovoj vježbi. Dakle, ruke ćemo ispružiti skroz u zrak što više možemo, zbog toga što više ispružimo, to će nam ova rebra koja inače kod većine ljudi strše, zapravo propasti dolje. Mi smo izduženi, dakle ne grbimo se, samo sežemo što je više moguće u zrak i iz ove pozicije ćemo maknuti jednu nogu, to jest jedno koljeno ćemo staviti na prsa, bez da gubimo ovaj dio, bez da nam zdjelica pada na pod. Dakle, lagano smo zadignuti u zrak, par centimetara. Kut koljena konstantno ostaje isti, znači kut u koljenu je konstantno isti. Dignut ćemo se na prste i vratiti nazad. Dakle, dižemo se, vraćamo se, cijelo vrijeme sežemo što je više moguće prema stropu i dišemo. Dakle, imamo udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah. I sad više moguće probajte zdjelicu povući pod sobom i ruke potegnuti gore, to će jači pritisak biti u zadnjoj loži. Pazite na koljeno, da se koljeno ne šeta, dakle cijelo vrijeme smo na punom stopalu. Kada idemo na prste, dižemo se preko palca i malog prsta, dakle dvije su uporišne točke i vraćamo se na petu, dakle na 3 uporišne točke. Imamo udah, izdah, udah, izdah i probajte to raditi što brže moguće. Osjećat ćete gluteus, zadnja loža, listovi i sezat skroz u zrak. Kad ste napravili nekakvih 45 do 60 sekundi, zamijenite noge, stavite, ista je pozicija, dakle zdjelica prema sebi, ruke u zrak da se spuste rebra, udah, izdah, držati cijelo vrijeme ovu aktivaciju trupa i imamo, dakle, na prste, gore, dolje, gore, dolje. Sad, često me ljudi pitaju zašto forsiram tu poziciju zdjelice. Dakle, pozicija zdjelice je zapravo pozicija izdaha zraka. Većina ljudi je u toj poziciji gdje je zdjelica orijentirana, dakle da se uvijaju donja leđa. Mi pokušavamo tu poziciju izbaciti iz jednadžbe i raditi sa više zadnjim ložama, jer ukoliko je naša pozicija zdjelice tako da smo uvijeni u donjim leđima, zadnje lože će biti zapravo izdužene, a ovaj prednji dio će biti skraćeni. Sa ovom vježbom mi zapravo postižemo obrnuto i forsiramo mišiće zadnje lože listova, gluteusa, da nas vode kroz ovu vježbu. Eto, ovo je vježba hod na zidu.